treća dimenzija se pojavljuje osvjetljavanjem. Inače je to monokromna tehnika. I to je jedan malo drugačiji način prikazivanja treće dimenzije. Kad sam živio u Americi, tamo sam razvio tu tehniku, negdje oko 4 godine sam istraživao načine monokromnog izražavanja i to je nastalo u to vrijeme, znači od 2004. nadalje. Recimo zadnju sam napravio prošle godine ovdje u Puli. Sadržaji su u stvari skriveni, kao što recimo, ne znam, događaji u povijesti. Pamtimo ih i tako, međutim, tokom vremena oni se pretvaraju isto rastaču u nekakvu energiju. E to rastakanje u energiju svega prisutnoga i sve prisutnost energije, to je moja ideja. Po čemu je shvaćanje umjetnosti u Americi drugačije? Po tome što se smatra kao svaka druga djelatnost tržišno. Tako da, recimo ti ako ne živiš od umjetnosti, ti nisi umjetnik, nego si, kako bih rekao, amater i tako, hobist i to. I onda više puta su, budući da sam ja u životu radio umjetnost više za svoju dušu nego za tržište. Uvijek, cijeli život sam morao raditi jedan drugi posao da bi preživio. Tako da nikad nisam prihvatio umjetnost kao izvor za egzistenciju. Tako da sam moj rad je totalno neovisan od bilo kakvih utjecaja, bilo kakvih pritisak, ja se znam. Jer ovo je moj autoportret. Možda sad ćete vidjeti zbog čega sam rekao da je ta portretistika moja drugačija i neshvaćena, ne? Upravo zbog toga jer su to apstraktni portreti koji se više oslanjaju na duhovnu stranu osobe koja je portretirana, a manje na fizičko. Tu se ne vidi ništa od mene fizičko. Ali taj unutrašnji nemir se vidi.